kakvo veselje u Hrvatskoj. Naši su reporteri u Zadru i u Zagrebu. Trg Bana Jelačića gori, a gledajući utakmice naše reprezentacije izgorio je naš Andrej Rašljanin. Andrej, ovo je najveće slavlje do sad i najveća pobjeda. Drama je gotova, san se nastavlja, a jedna od najvećih vešti u povijesti Hrvatske je počela. Utakmicu je pratilo 10.000 otprilike navijača, ali nakon kraja okupilo se, pa ja mislim da mogu slobodno reći, najmanje još toliko. Tlo u nekim trenucima ovdje u centru Zagreba doslovno podrhtava, svjedočili smo vatrometu, ljudi su formirali ogromni takozvani vlakić, velika zastava je šetala trgom Bana Jelačića, apsolutna euforija, pa čini mi se da neki možda još uvijek nisu svjesni što slave i kakav uspjeh je ostvaren. Čuo sam malo prije u izjavu izbornika, čini mi se da on to bio, koji zahvaljuje navijačima, a navijači mu sa trga Bana Jelačića, ali vjerujem i ostalih hrvatskih trgova, vraćaju nazad tu hvalu i zahvaljuju i njemu i igračima što su im pružili toliko sreće i radosti. A ovi ljudi koji vidite iza mene od početka su govorili da Hrvatska može do finala, ali mnogi od njih i da može do kraja i samo još to ostaje za vidjeti. Čekamo i to, hvala ti Andrej. Idemo i do našeg Edija Škovrlja u Zadru, grada iz kojeg su 4 naša vatrena srca. Edi, Zadar večeras neće spavati. Neće naravno spavati Zadar, ulice su i dalje prepune na čuvenoj Halelargi i dalje odzvanja pjesma. Evo počinje navijačko ludilo upravo ovdje ispred nas, ali neka se ljudi vesele. Ovo se zaista ne događa svaki dan. U Zadru košarke koji se doslovno preko noći zbog ta 4 asa koje ste spomenuli jednostavno pretvorio i u grad nogometa. Ovaj dres mi je poznato, će se okrenuti možda malo. To je naš čuveni Subašić. Evo, Zadar je poludio i za nogometom nakon košarke. Hvala Stubi, hvala Luki, hvala Šimi, hvala Malovi Livakoviću, u cijeloj Hrvatskoj hvala. Vidimo se u nedjelju, idemo u finale. U svjetsko prvenstvo je naše. Vidimo se naravno. Ja bih rekao da je ovo bila jedna bura, a u nedjelju slijedi oluja svih oluja. Hrvatska, možemo sad iz Zadra, sportskog grada poručiti, sigurno će biti prvak svijeta. Hvala našem mediju. Idemo sada i do naših reporterki. U Osijeku je naša Melita Homa, a u Splitu Mirta Šurjak. Idemo najprije u Osijek. Melita, kako se slavi na Osječkoj tvrđi? U Osječkoj tvrđi je veselo i dalje, iako je većina Osječana već krenula u ono poznato ludilo u defile automobilima, motociklima, biciklima, pješice, pa čak i u rikšama koje će trajati do duboko u noć. Toliko je bila pozitivna navijačka energija da čak se i popravila vremenska prognoza, iako je bila najavljeni pljuskovi i sve to. Nije pala ni jedna jedina kap. Posebno se razvedrilo ovdje u tvrđi kada je i naš slavonski Mandžukić zabio gol. Hrvatska je u finalu, to je ono što je najvažnije, a doista su i slavonski navijači pokazali da su onaj 12. igrač. I jednako kao da su gotovo bili na tribinama u Moskvi, tako se ovdje navijalo, nerviralo, ali sve je više prošlo. Važno je samo ono što nas čeka, sljedeća utakmica. Slavonci se vesele. Inati se Slavonija, hvala ti Melita. Idemo i do Mirte. Mirta, večeras je i splitska fešta. Pa upravo tako, imali bolje fešte od one dalmatinske, ostalo mi pjesma, ovo je naša fešta, dolazi upravo iz Dalmacije. Žarilo se nebo iznad Splita od silne energije i emocija. Meni jasno sada ovdje teško doći do riječi. Spomenuli ste 4 zadarska srca, a ja moram reći da Ivan Perišić, splitsko dite odavde iz Splita, a i Daniel Subašić, jedan od junaka koji je Hrvatsku ostalo i doveo do ovog finala, jeste Monika ovdje u splitskom Hajduku i zato je i Spličanima posebno drago. Dakle, Engleska će još dugo čekati na ovaj naslov, a Hrvatska ovu nedjelju ima priliku generacije i priliku stoljeća postati svjetski
svjetski nogometni prvak, kao što vidite ovdje, mnoštvo navijača, među njima i brojnih turista, ima ovdje i Iraca, vidite, tu je bila i negdje irska zastava koju su dizali irski navijači, koji su i oni ovdje večera, svi se bili za Hrvatsku. Idemo zastavu, idemo još jedanput za Hrvatsku, svi zajedno. Pozdrav iz Splita! Hvala Mirta, pozdrav Splitu. Naše su reporterke i u Rijeci, Dubrovniku i Varaždinu. Idemo najprije do naše Elvire Dizdarević u Rijeku. Elvira, ni u Rijeci večeras nema spavanja. Nema spavanja večeras u Rijeci, ovo je jedna potpuno luda noć. Ovako veselje do sad je neviđeno u Rijeci. Svi su Riječani na nogama, na trgovima, na ulicama, ovdje na rivi. Sve je prepuno dobrih, pozitivnih emocija. Evo od nekih mojih sugrađana sam čula kako je u principu nebitno kakav će rezultat biti u finalima. Jer ovo je za nas finale, ovo je za nas velika pobjeda. Pobjeda u našim srcima i za Hrvatsku i za naše Vatrene. I cijelo vrijeme dok se igrala utakmica nije bilo, nimalo se nije posustalo u navijanju i navijači ni u trenutku nisu pomislili i posumnjali u pobjedu Vatrene. Vjerujem da ova slika govori više od riječi i vjerujem da će večeras ovo slavlje potrajati duboko u noć. Hvala našoj Elviri i pozdrav Rijeci. Idemo sada u Dubrovnik gdje je naša Sandra Lacković. Sandra, na tribinama u Moskvi bila i zastava Svetoga Vlaha. Kako večeras slavi njegov grad? Pa naravno, ništa u Dubrovniku ne može bez Svetoga Vlaha, pa tako ni navijači iz Dubrovnika gdje god da idu nose bandjeru našega sveca zaštitnika. Dubrovnik slavi na Stradunu večeras velika festa. Uz Dubrovčane slavili su večeras, odnosno utakmicu su gledali i brojni turisti. Imam nekako osjećaj da su večeras ovdje svi bili za Hrvatsku, a protiv Engleza. Engleza u Dubrovniku trenutačno ima oko 5000 jer oni su naši najbrojniji turisti, tradicionalno najbolji dubrovački gosti. Ja se nadam da će im i ovogodišnji odmor ostati u dobrom sjećanju, a za suvenir mogu ponijeti i dres Hrvatske nogometne reprezentacije ili barem nešto na kvadratiće. U svakom slučaju, prije početka utakmice prilazili su nam brojni strani turisti, davali potporu Hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji, a sada nakon završetka utakmice prilaze Argentinci i kažu bili ste bolji, zaslužili ste finale. Prilaze i Španjolci koji slave ovdje večeras u dresovima Rakitića i Modrića. Zanimljiv podatak koliko je ovo navijačko ludilo prešlo granice Lijepe naše je kolega fotoreporter koji reportažu o navijačima i Dubrovniku radi i za New York Times. A večeras iz Dubrovnika pošlo je na tisuće fotografija, tisuće selvija iz Dubrovnika, navijačkog slavlja, a nadamo se da će takva slična situacija biti i u nedjelju. Hvala našoj Sandri Šećer na kraju. Iako Livnjak, Zlatko Dalić uvijek s ponosom ističe kako je Varaždin njegov grad, a taj grad je sigurno večeras ponosan. Varaždin uistinu je ponosan grad, ovdje se tako lijepo, prekrasno i dostojanstveno slavi. Čak moramo priznati malo prije nego što smo čuli završetak utakmice, jer Varaždinci su bili sigurni u pobjedu Hrvatske reprezentacije i bili su sigurni u dobar posao svog sugrađanina izbornika Zlatka Dalića. Pjesma ne prestaje ovdje na Varaždinskom korzu. Moram svakako spomenuti da je gotovo cijelu utakmicu padala kiša koja nije uspjela rastjerati ni jednog navijača. Skupljaju se, prekrasno slave, izuzetno su ponosni. Zlatko Dalić od danas je počasni građanin Varaždinske županije. Osim toga, Varaždin je nakon nekoliko stoljeća promijenio i svoju zastavu i to više nije ona zastava grada Varaždina, nego naravno crveno-bijela polja i tako će biti sve do kraja ovog prvenstva. Tko zna, možda i malo duže. Ljudi slave, zasigurno će slaviti i do dugo u noć. Tko će im zamjeriti? I nadam se da im niko neće zamjeriti zbog toga što sutra barem baš neće funkcionirati, a radni dan je. Ljudi moji, pa ne pobjedi se engleska reprezentacija na svjetskom prvenstvu svaki dan.